Dobar dan svima. Evo za početak vas molim potvrdu, sve ok s vezom, me dobro čujete? Da, jesmo. Evo super, hvala. Snimanje smo odmah započeli, pa evo prije nego počnemo s gradivom, imate li možda nekih pitanja vezano za dosadašnje gradivo, pravila i tako dalje? Vidjeli ste obavijesti na LMS-u vezano za ponavljače na predmetu, znači nisu se svi još javili, pa evo molim da to riješimo ovaj tjedan. Ako ne, imat ćemo onda situaciju da za te slučajeve što sam napomenuo u mailu, jednostavno trebat će predmet ponovo upisivati do godine, pa idemo probati to izbjeći. Evo, slušam ako ima neko pitanje vezano za to ili gradivo od prošli put. Neko pita za link. Kome da pošaljem link? Mailom sam obično slao ovima koji još nemaju podatke. Pa tu inače imate, možete kopirati, mogu vam tu zalijepiti ako želite u chat pa da vi nekom proslijedite ako ste na to mislili. Može, zalijepite u chat. Evo, tu je. To je sad u redu. Evo, vi proslijedite onda dalje pa nek se kolege priključe. Nekih pitanja vezano za vježbe, gradivo. Znači, počele su vježbe u ponedjeljak, ovaj tjedan, znači startaju za preostale grupe u petak još vježbe. Dakle, to sve štima, nema nikakvih posebnih pitanja. Ja samo napominjem, evo vi koji ste tu, za prvu vježbu kao i za sve ostale trebate napraviti pripremni dio za vježbu. Jer inače doći ćete na samu vježbu i nećete znati što treba raditi. Dakle, riješite one pripremne zadatke koji su zapravo obrađeni na prošlo tjednom predavanju, statičke i dinamičke karakteristike elemenata sustava automatskog upravljanja. Tako da, evo, to vam je, ako ste odgledali to predavanje ili poslušali prošli put, dakle, uz malo još dodatnog rada, to ne bi trebalo biti problematično. Ok, ja ću onda sad startati prezentaciju, podijelit ću s vama ekran, pa ćemo krenuti sa novim gradivom. Dakle, današnja tema je modeliranje elemenata sustava automatskog upravljanja. Do sad smo obradili osnovne pojmove i podjelu sustava automatskog upravljanja. U okviru toga nam je najvažniji onaj dio razumijevanja funkcijske blokovske scheme sustava, gdje smo objasnili pojedinačne elemente u sustavu automatskog upravljanja. Pa prošli tjedan, ovo što sam malo prije spomenuo, smo obradili statičke i dinamičke karakteristike elemenata. Vidjeli smo, znači, što znače te statičke karakteristike, da se to odnosi samo na takozvano stacionarno stanje sustava kad nema promjena veličina. Dakle, sve veličine su u sustavu konstantne, a dinamičke karakteristike pokazuju na koji način se dolazi iz jedne radne točke sustava u drugu. Dakle, da li se dolazi po nekoj eksponencijali, recimo što ćete vidjeti na vježbama u primjeru, ili ono što ćemo vidjeti u nastavku predmeta, može se doći od jednog do drugog stanja na oscilatoran način ili aperiodski, sasvim općenito. Dakle, to opisuju dinamičke karakteristike elementa. To je, znači, bio jedan uvod u priču. Kod modeliranja nam je zadatak matematički opisati te elemente i cijeli sustav automatskog upravljanja u cjelini, kako bi onda mogli u konačnici napraviti sintezu regulacijskog sustava, odnosno odrediti strukturu i parametre regulatora tako da se postignu nekakvi traženi pokazatelji kvalitete upravljanja. Danas ćemo, znači, proći kroz nekoliko tema vezanih za modeliranje. Prvo ćemo objasniti koji su to modeli, odnosno vrste, kako se može primijeniti matematički model, te ćemo prijeći na osnovne principe modeliranja, standardne oblike matematičkog modela, te ono što je nama posebno zanimljivo, grafički prikaz matematičkog modela.
Objasnit ćemo kako bi se napravile osnovne transformacije među blokovima unutar tog grafičkog prikaza, te ćemo napraviti jedan primjer modeliranja koji ćete raditi na drugoj laboratorijskoj vježbi. Dakle, kad mi pričamo o zatvorenom sustavu automatskog upravljanja, tu se podrazumijeva sustav sa negativnom povratnom vezom. Kad pričamo o regulacijskom sustavu, dakle, tu se mora obaviti nekoliko zadataka. Znači, imamo analizu stabilnosti, analizu kvalitete prijelazne pojave i nešto što je zapravo dodatak analiza osjetljivosti. To je recimo jedna analiza koju mi ovdje nećemo raditi na ovom predmetu, pa ću ukratko samo objasniti o čemu se radi. Dakle, što bi se recimo dogodilo s vašim regulacijskim sustavom kad se promijeni neki od parametara procesa, primjerice. Dakle, na koji način će reagirati vaš regulacijski sustav. Tamo smo recimo imali primjere u prvom predavanju da se tokom rada samog procesa mogu dogoditi promjene parametara. To su bili oni nestacionarni sustavi, primjerice raketa ili sustav za namatanje na vratilo poput nekakvih folija, procesu proizvodnje aluminijske folije recimo i slično. Međutim, unutar samog regulacijskog sustava koji može biti stacionaran, dakle treba imati parametre koji su konstantni, mogu se zapravo dogoditi nekakve promjene i zbog starenja komponenti i zbog drugih razloga, primarno zbog promjene recimo radne točke, u kojem slučaju parametri procesa mogu ponešto odstupiti od onih za koje je regulacijski sustav projektiran, pa se onda analizom osjetljivosti zapravo mogu utvrditi utjecaj na cijeli regulacijski krug, odnosno na reguliranu veličinu. Uglavnom, to sam sad ovdje u par rečenica objasnio, mi to nećemo na ovom predmetu raditi, jer je matematički dosta zahtjevan taj dio posla, ali zapravo ćemo moći simulacijskim metodama to provjeriti i neće nam nedostajati u ovom predmetu. Ono što hoćemo dalje raditi je sinteza regulacijskog kruga, odnosno projektiranje regulatora. Optimiranje sustava je nešto što se radi nakon što se cijeli sustav projektira. Dakle, možete izvršiti tipičnu optimizaciju parametara regulatora tako da se ostvare neki optimizacijski kriteriji koje možete dodatno postaviti nad sustavom. Međutim, taj dio je ono fino podešavanje i taj dio također nećemo raditi na ovom predmetu posebno, nego ćemo se zapravo zadržati na ovoj sintezi, a prije sinteze nam trebaju ove prve dvije točke, analiza stabilnosti, odnosno kvalitete prijelazne pojave. Stabilnost je zapravo nužan uvjet da bi se sve ovo ostalo moglo napraviti, prema tome analiza kvalitete prijelazne pojave, to je nešto što će zapravo biti zadano kao željeno ponašanje regulacijskog sustava. Dakle, vi ćete jednostavno reći na koji način želite da sustav dolazi iz jedne radne točke u drugu i na kraju temeljem toga ćete onda projektirati regulator i to ćemo kroz ovaj predmet mi proći. Dakle, kad imamo sve te zadatke, onda postavlja se pitanje kako ih obaviti. I imate dvije opcije. Dakle, možete ići direktno ako se bavite projektiranjem nekog stvarnog regulacijskog sustava, možete ići izravno na taj sustav, primjerice doći u neku tvornicu gdje za primjer imate projektiranje jednog regulacijskog sustava, dakle regulacija razine primjerice u nekom spremniku. To je tekućina koja mi u spremniku vrlo često povezana je s drugim spremnicima, pa tekućinu se treba preliti iz jednog u drugi spremnik, koriste se za to crpke, regulacijski ventili i slične komponente. Znači imate još, morate mjeriti razinu, morate mjeriti protok, ovisi što se točno regulira. Ako regulirate razinu, imate senzor razine i tipično ili preko regulacijskog ventila ili preko crpke možete onda upravljati razinom u spremniku. I dakle, ako vi imate jedan takav sustav i sad dođete izravno u tvornicu i želite obaviti sve ove tu zadatke, imat ćete velik problem jer prvo, da bi jedan takav sustav u praksi
pustili u rad i da imate sve komponente idealne za nekakvu analizu, su potrebni tipično sati i sati snimanja tih prijelaznih pojava. Dakle, to su tipično spori procesi. Tako da efikasnost obavljanja tog posla bi bila izuzetno niska. A drugi problem koji bi imali je da vrlo vjerojatno nemate u startu ispravne parametre i da dođete do pravih parametara bi trebali popriličan broj iteracija napraviti, što je u prijevodu i poprilično vrijeme, i u tom putu bi vrlo vjerojatno se negdje dogodila pogreška u proračunu ili pogađanju, ovisi kakav imate pristup na tom postrojenju. To bi moglo rezultirati havarijom na postrojenju, odnosno mogli bi napraviti da se tekućina prelije iz jednog spremnika u drugi, odnosno da dođe do prelijevanja u okoliš ili do sličnih nekakvih havarija koje ovise zapravo o samoj prirodi procesa. Ako pak odaberete da ćete sva ta istraživanja obaviti na modelu tog realnog sustava, onda taj model, ako složite recimo u Simulinku, vi ga odsimulirate unutar tipično jedne sekunde, čak i manje, ovisi koliko preciznost simulacije si namjestite. Možete ponoviti broj tih simulacija koliko god vam treba u kratko vrijeme, možete ispitati utjecaj svih parametara na ponašanje vašeg sustava i možete se igrati sa podešavanjem parametara regulatora, strukture regulatora, zapravo koliko god hoćete, jer ne možete napraviti nikakvu štetu i bez obzira koliko je u stvarnosti spor proces, vi ga na računalu odsimulirate brže od realnog vremena, jer imate u današnje vrijeme računala koja bilo kakav proces mogu odsimulirati u vrlo kratko vrijeme. Evo, tako da to su zapravo razlozi zašto se radi modeliranje. U današnje vrijeme jednostavno vam je to neminovno, znači u koju god tvrtku dođete raditi, imat ćete nekakav simulator, znači ako se bavite ovim poslovima, ne morate čak ni regulatore nužno projektirati, nego ako se upoznajete sa sustavom, imat ćete vrlo vjerojatno nekakvu simulacijsku verziju tog procesa kojim se bavite i radit ćete nekakvo istraživanje i trening eventualno na simulatorima. Dalje, što se tiče vrste tih modela, znači uz matematičke modele na koje cijelo vrijeme ja ovdje mislim i referiram se, postoji fizički modeli. Fizički modeli bi bili neke umanjene makete stvarnih sustava, primjerice smanjeni model rakete. Znači, to je zapravo taj model umanjen, ima iste sve komponente kao što bi imao i stvarni sustav u punoj veličini, ali su one prilagođene, dakle, svojom veličinom, snagom i tako dalje. Postoji i nekakav podsustav koji se zove emulatori, odnosno podskup tih fizičkih modela. Ti emulatori su zapravo uređaji koji su ili digitalna računala, pa bi to bili digitalni emulatori, ili sklopovi s operacijskim pojačalima, koji zapravo i jedno i drugo vi možete projektirati na način da oni glume ponašanje nekog stvarnog procesa. A onda se na te pločice, dakle, s operacijskim pojačalima ili digitalnim računalom, dakle, spoje nekakvi ulazno-izlazni elementi, tako da možete tu emulirati ulaz i mjeriti izlaz sustava i na taj način kad imate recimo projektiran regulator, možete ga ispitati nad tim emulatorom da se ne spajate još sa stvarnim sustavom dok niste provjerili da sve zaista funkcionira onako kako ste zamislili. Onda, znači, druge vrste prema razini složenosti, znači imamo dinamičke i statičke modele. To smo već vidjeli prošli put, dakle, to se odnosi na statičke i dinamičke karakteristike. Mi ćemo uglavnom imati dinamičke modele, jer kod statičkih nemate zapravo problem vezan za regulacijske krugove. Onda, ovisno o vrsti procesa, imamo determinističke i stohastičke modele. Kod ovih determinističkih, dakle, ako je poznat nekakav oblik ulaznog signala, onda ćete vi moći predvidjeti na koji način će se ponašati izlaz tog sustava, dok kod stohastičkog imate i onu
komponentu šuma ili neodređenosti, dakle ne možete reći sa 100% sigurnošću kakav će biti izlaz. Dakle, imate, tu pričamo sad o nekakvim vjerojatnostnim modelima koje mi ovdje nećemo na predmetu koristiti, nego ćemo koristiti isključivo deterministički model. Zatim imate, s obzirom na vrste signala koji se koriste, imate kontinuirane, diskretne i hibridne modele. Dakle, kontinuirani, vidjeli smo prošli put kako izgledaju kontinuirani signali i diskretni signali. Znači, diskretizacija može biti po amplitudi, po vremenu ili oboje. Mi ćemo uglavnom, rekli smo prošli put također, da ćemo koristiti kontinuirane sustave, a u praksi su svi sustavi digitalni, tako da ono što će biti potrebno napraviti kad napravite sintezu regulatora je prebaciti najčešće taj kontinuirani regulator u digitalni oblik, a to se onda može raditi na koristeći recimo MATLAB, i tako da mi nećemo se time ovdje pretjerano baviti. Uglavnom, jedan manji korak je još potreban da se taj dio odradi, ili ono što je još povoljnija varijanta danas u PLC-ovima koji su zapravo u industriji dalje dominantno korišteni, vi imate zapravo mogućnost da unosite direktno parametre regulatora iz kontinuirane domene, tako da uopće nemate potrebu za ulaženje u ovo diskretno područje. Dakle, kad radite recimo implementaciju regulatora na vašem nekom digitalnom računalu, na mikrokontroleru ili slično, onda eventualno bi imali potrebu ući u ovo područje. Međutim, vi kao budući inženjeri strojarstva nije predviđeno da toliko duboko idete u ovu problematiku. Bitno je samo da čujete kako se radi ovo projektiranje regulatora, a ove konkretne implementacije, ako vam nekad bude trebalo, lako ćete još malo se naučiti da odradite i ove posljednje potrebne korake. I dalje, znači ove, to sam već rekao, kontinuirani i diskretni modeli, znači imamo i s obzirom na način matematičkog opisa koji će vam zapravo, koji može i ne mora biti vezan s obzirom na vrstu procesa, ali vrijede zapravo iste opaske kao i ove prethodne točke. Što se tiče primjene matematičkog modela, mislim da sam vam već ispričao koja bi bila poanta. Ono što je dodatak ovdje da ju možete koristiti u fazi istraživanja i razvoja sustava. Dakle, dodatno taj model možete ispitati ako je on dovoljno kompleksan i ako je uzeo u obzir i neke stvari koje nisu vezane za, samo za regulacijski krug, onda možete ispitati ponašanje tog sustava u raznim uvjetima i režimima rada, pa ovo sam već i rekao, različite strukture i algoritmi upravljanja. Dakle, možete jednostavno ispitati kako će se proces ponašati, optimirati možete rad s obzirom na nekakve postavljene kriterije. I ono što je zapravo tu nedostaje, kako odrediti parametre modela tog procesa. Tu se koriste više pristupa. Morate imati na raspolaganju neke kataloške podatke standardnih elemenata koje koristite, i onda, znači, uz korištenje tih podataka iz kataloga i postavljanje nekakvih matematičkih jednadžbi, vi možete doći do cijelog modela sa parametrima koje ćete moći onda simulirati u, recimo, Simulinku i vidjeti rezultat. Ili vi možete direktno doći na vaš proces i eksperimentalno odrediti taj model. Znači, koristeći mjerenja na stvarnom sustavu ili na laboratorijskom modelu, onom fizičkom modelu ili prototipu procesa, i kad snimite izlazne signale procesa pri djelovanju ulaznih signala procesa, moći ćete iz ta dva seta podataka doći do prijenosnih funkcija, odnosno prijenosne funkcije procesa koja je potrebna da bi krenuli u sintezu regulacijskog sustava. Prijenosnu funkciju smo definirali prošli put, to ćemo ponoviti još, i na primjeru ćemo kasnije pokazati kako izgleda taj postupak podrađivanja prijenosne funkcije, ali ne iz ovog eksperimentalnog, nego iz jednog, na primjeru RLC kruga, ćete vidjeti kako se iz postavljanja osnovnih jednadžbi dolazi do prijenosne funkcije.
Zatim imamo fazu projektiranja sustava, koja je zapravo nastavak na ovu prethodnu fazu i u toj fazi zapravo imate odabrane elemente automatizacije, odnosno automatiziranog procesa, i onda ćete tu ispitati, znači, na koji način međusobno djeluju ti elementi, imali nekih problema pri korištenju tih elemenata u jednom cijelom sustavu, što se događa ako zamijenite elemente s nekim drugim elementima. Pri tome, dakle, bitno je da svaki od tih elemenata imate izmodelirano i da znate koji su parametri svakog od tih elemenata. I naravno, i dalje možete ispitivati drugačije strukture regulacije. I na kraju, znači, kad složite sve skupa, cijeli proces kad se pusti u rad, znači, možete istražiti kako bi se ponašao, što će se dogoditi kad se proces zaustavi. I možete, ako ste to uzeli u obzir pri modeliranju, ispitati i različite nenormalne, odnosno havarijske režime rada. Primjer za to bi bili, recimo, ono, prelijevanje spremnika, ako imate jedan takav proces mehanikom fluida, ili utvrđivanje, recimo, nekog graničnog tlaka u cjevovodu koji bi uzrokovao oštećenja na cjevovodu i tako dalje. Znači, to je nešto što se sve može unaprijed ispitati. Ono što je, dakle, još dodatno bitno, da se razvijeni upravljački uređaj, tu se misli na onaj regulator, znači, može se ispitati spajanjem sa modelom preostalog dijela sustava. E, taj bi bio sad povezan s onim emulatorom koji sam spominjao. Dakle, vi matematički model koji ste negdje dobili sa strane možete zapravo ugraditi u jedan od tih emulatora koji je tipično realiziran sa, u današnje vrijeme, digitalnim računalom. Simulink, recimo, vam ima opciju da matematički model koji ste napravili unutar Simulinka, uz jednu malu preradu, vi jednostavno možete pretočiti na nekakvu karticu koju ćete ugraditi u računalo ili povezati s računalom, i ta kartica u principu ima ulaz i izlaz, i onda ulaz te kartice bi zapravo bio ulaz vašeg modela procesa. Kalkulacije izlaza bi se obavljale na toj samoj kartici koja u sebi ima mikroračunalo, i ona bi na izlaz puštala opet nekakav signal koji bi vi mjerili, odnosno dovodili u vaš regulator, i na taj način bi onda, bez da se spajate na stvarni proces, ispitali da li se na tom emulatoru dobivaju, znači, podaci, odnosno rezultati regulacije koje ste projektirali. I konačno, znači, isto tako sam rekao da se simulatori, odnosno matematički modeli općenito, mogu koristiti za obuku osoblja za rad u raznim simulatorima. Evo, za primjer, imate simulatore leta, zrakoplova i ovih letjelica. Bez toga, znači, u današnje vrijeme bi vrlo, vrlo teško bilo poslati ljude, recimo, da idu gore na međunarodnu svemirsku postaju, ili sad, evo, uskoro će se aktivirati letovi prema mjesecu i napravit će se, recimo, tamo u orbiti mjeseca nekakav gate, ili kako se to već zove, znači, gdje će se zapravo izgraditi još jedna stanica slična kao međunarodna svemirska postaja koja je sad u orbiti Zemlje, tako da će se onda na taj način stvoriti preduvjeti, jel, da se polako krenu graditi i na mjesecu nekakve nastambe, sve u pripremi da se krene istraživanje Marsa. To je nešto što su, evo, nasljedni planovi, ne samo nasljedni, imamo tu i privatne sad korporacije. Međutim, znači, to, zašto to spominjem? Zbog toga što su u takvim slučajevima ovi simulatori izuzetno važni, da njih nema, jednostavno ne bi bilo moguće pripremiti toliku količinu osoblja, odnosno ljudi koji moraju obaviti te zadatke. Isto tako vam je slično i u autoindustriji, znači, danas, što god se razvija, u principu veliki dio posla se prije odrađuje na razno raznim simulatorima, i MATLAB se, recimo, također koristi kao alat u tom procesu, i, eto, u današnje vrijeme jednostavno nema prostora da
i radite pogreške direktno na postrojenjima, jer je to užasno skupo, vremenski zahtjevno i jednostavno ako ne koristite ove tehnologije, bit ćete prije ili kasnije ćete doći u zaostatak u odnosu na konkurenciju i nećete uspjeti u svojem naumu, jel, da prvi izađete na tržište s nekakvim novim rješenjem. Kako se rade ovi matematički modeli? Oni se zapravo zasnivaju na nekakvim osnovnim principima iz fizike, kemije ili općenito na nekakvim jednadžbama ravnoteže koji se odnose na energiju, masu, moment, količinu gibanja itd. Znači, primjere za to ćemo obraditi konkretno kad dođemo danas već na električnom sustavu. Opći princip ravnoteže se može iskazati na ovaj način. Obično se iskazuje preko brzine količine. Dakle, ulaz minus izlaz općenito, dakle brzina količine vam znači promjena te neke recimo mase ili energije, pa ćemo vidjeti na idućim slajdovima primjer za to. Znači ono što je na ulazu minus ono što je na izlazu, pa plus ide brzina proizvedene količine, sve skupa bi to trebalo biti jednako brzini akumulirane količine. Ili ako se recimo prebacimo na masu, konkretno to vam je malo lakše za razumjeti, dakle brzina mase na ulazu minus brzina mase na izlazu. Recimo u onom spremniku koji sam spominjao, kolika količina tekućine, dakle iskazana ili volumno ili maseno, ulazi u spremnik, a kolika količina izlazi iz spremnika. Znači, zašto kaže brzina mase? Jer se to misli u jedinici vremena. Dakle, zato se iskazuje kao brzina. Onda dalje, plus brzina generirane mase. Dakle, da li se recimo unutar tog spremnika može generirati od nekud tekućina. Dakle, to recimo nije izgledno u spremnicima, međutim, postoje vam i nekakvi sustavi, nekakvi reaktori u kojima se može generirati masa iz nekih opet drugih elemenata. Ne može se naravno ni iz čega generirati, ali ovo je generalni princip koji trebate uzeti u obzir. Pa onda imate minus brzina trošenja mase, dakle to je slična opaska kao kod generiranja i to sve skupa je jednako brzini akumulirane mase. Šta bi ovo značilo u kontekstu spremnika? Znači, količina tekućine koja ulazi minus količina tekućine koja izlazi će u spremniku biti reflektirana kao nekakva brzina akumulirane mase u smislu kolika je razina tekućine u tom spremniku. Da li će se ona povećavati ili smanjivati, a to pak ovisi o tome što je više, da li više tekućine utječe u spremnik ili istječe. Dakle, u ovisnosti o toj razlici ili zbroju, ovdje ćemo imati rezultat da visina tekućine u spremniku ili raste ili pada. I imamo limit, znači najviše može pasti na nulu, a može doći do prelijevanja. Dakle, to je proces koji onda morate kontrolirati. Slično imamo za ravnotežu momenta. To je recimo u mehaničkim sustavima važno, pa ćete morati postaviti recimo u elektromehaničkom sustavu, ako imate električni motor ili bilo koji drugi motor, imate vratilo, imate znači moment sile na tom vratilu uzrokovan samim motorom, znači koji će dati jedan smjer, imate moment opterećenja na tom vratilu, i to će zapravo rezultirati promjenom akumuliranog momenta, odnosno u konačnici imat ćete povećanje ili smanjenje brzine vrtnje tog vratila. I imat ćete zadatak regulirati ili brzinu vrtnje vratila ili poziciju vratila ili čak, dakle, u nekim slučajevima izravno moment na vratilu. Sve ovisi u kojem kontekstu koristite elektromotorni pogon. Isto tako i dalje imamo energiju, znači sasvim općenito brzina promjene energije na ulazu minus brzina promjene energije na izlazu plus brzina promjena generirane energije i minus brzina promjena potrošene energije u nekom sustavu jednaka je opet brzini promjene akumulirane energije.
Tako da, evo, to su nekakvi opći principi modeliranja. Uz to se naravno još koriste i nekakve osnovne fizikalne zakonitosti koje ste do sad naučili na temeljnim predmetima i kombinirajući to možemo doći do našeg matematičkog modela. Ako imamo standardni matematički model, već smo do sad naučili neke pojmove, pa smo recimo prošli put imali diferencijalnu jednadžbu na primjeru onog nekog ventila regulacijskog, to ćete još kroz vježbe proći. Definirali smo što je prijelazna funkcija h od t, to je samo za podsjetnik bio odziv sustava na jediničnu skokovitu pobudu. Imali smo impulsnu prijelaznu funkciju g od t, a to je pak odziv sustava na jedinični impuls, onaj delta ili Dirakov impuls. Pa smo imali prijenosnu funkciju, tu smo sad u Laplasovom području, i prijenosnu funkciju smo definirali kao omjer izlazne veličine u Laplasovom području i ulazne veličine u Laplasovom području uz početne uvjete jednake nuli. A zatim imamo i frekvencijsku karakteristiku g od j od omega, što ćemo obrađivati u nastavku predmeta, te jednadžbe varijabli stanja u matričnom obliku, to vam je dio poglavlja iz knjige Osnove automatike, koji mi nećemo na ovom predmetu obrađivati, međutim možete naići i na takav opis matematičkog modela kao standardni oblik matematičkog modela. Dakle, ono što ćemo mi nastojati je doći do ove prijenosne funkcije i od te prijenosne funkcije ćemo krenuti zapravo u sintezu našeg regulacijskog kruga. Pri tome će nam trebati i frekvencijske karakteristike koje se zapravo onda izvode iz prijenosne funkcije. To dvoje znači je nama dovoljno za sintezu. Naravno da je prethodno potrebno baratati s ovim pojmovima kako bi uopće mogli izračunati prijenosnu funkciju, tako da svih ovih prvih pet točaka na ovom predmetu ćete morati nekako proći i usvojiti ih da vam bude lakše ovo dalje pratiti. Što se tiče grafičkog prikaza matematičkog modela, sjetite se one funkcijske scheme sa prvog predavanja. Tamo smo imali objekt upravljanja, imali smo pojačalo snage i izvršni element i element povratne veze. To su nama zapravo u nekoj novoj blokovskoj schemi sustava s povratnom vezom ovi dijelovi procesa. Znači imamo GP, ovaj P je skraćeno od proces, znači taj GP se pojavljuje i tu. Ovaj D je oznaka za direktnu granu, pa ću ovdje reći da je ovo shema standardnog regulacijskog kruga gdje se ovdje na UR-u zadaje referentna, zato je R, ili željena vrijednost našeg reguliranog izlaza, regulirane veličine. Dakle, ako ovdje pričamo recimo o regulaciji razine u spremniku, ovdje će biti nekakva visina recimo u spremniku, visina tekućine, a ovdje će biti recimo željena visina. Primjerice, ako imam spremnik visine od 4 metra i tu kažem da hoću da visina tekućine u spremniku bude 3 metra, tu ću upisati vrijednost 3, ovdje ću mjeriti koliki je taj iznos, a mjerenje se obavlja preko elementa povratne veze. Ovaj GPV mogu reći da je senzor visine u spremniku i tu dobivam podatak u nekim tipično voltima ili bilo čemu drugom, dakle da se ovih 3 metra pretvori u nešto što je dakle pogodno da unesem u moje računalo, odnosno u regulator. Dakle, to će biti nekakav naponski signal koji će se uspoređivati sa ovom referencom. Ovdje sam rekao da sam upisao 3, međutim to ne mora biti izravno 3, nego ekvivalent u voltima od te vrijednosti, na isti način kao što je bio za ovaj tu izlaz. S obzirom da se radi o istoj veličini, ovo su metri od 0 do 4, isto tako i ovdje, ovo se jednostavno pomnoži sa koeficijentom pojačanja povratne veze i zapravo uspoređujete te dvije vrijednosti. Ako je došlo do odstupanja, ako dakle je ovdje iznos koji ne odgovara tih 3 metra, onda će se tu pojaviti signal razlike koji će regulator trebati nekako obraditi, dakle pojačati i korigirati i poslati na ulaz našeg procesa.
A ulaz procesa, ako se radi o nekakvom spremniku tekućine, bi mogao biti recimo otvor regulacijskog ventila ili brzina vrtnje crpke, ovisi kakav imate sustav. I tu će morati doći do neke promjene. Znači možda uz otvor ventila od recimo 3 cm nije ostvarena visina od 3 metra, pa će regulator izračunati da je tu potrebno otvoriti ventil možda 3,5 cm ili 4 cm. I to se ponavlja, dakle to se sve radi u hodu, dakle podešava se izlaz, kontinuirano se mijenjaju sve veličine, dok god se ne postigne da je ovaj izlaz odgovara namještenoj, odnosno referentnoj vrijednosti. Dakle, tu sam sad ukratko ispričao, dakle sve je to zatvoreni krug, ja? To je naš zatvoreni regulacijski sustav i može se dogoditi, što sam pričao i prošli put, da takav sustav, kad ga projektirate, bude nestabilan. Odnosno da ne rezultira time da se ovo namjesti na željenu vrijednost, nego da krene oscilirati oko nekakve vrijednosti ili da dođe do onog preljevanja ili nekakve druge vrste havarije, ovisno o procesu. I zato je potrebno to matematički opisati, prirediti i mi ove blokove, znači proces, opisujemo sa ovim pravokutnicima unutar kojih upisujemo prijenosne funkcije tih pojedinih dijelova procesa. Znači ovo je od procesa u direktnoj grani, znači ovo tu od UR prema izlazu se naziva direktna grana, jer imamo direktan prolazak željene referentne vrijednosti s ulaza prema izlazu, a ovo je povratna veza, znači gdje imamo mjerenje i povratak signala natrag sa negativnim predznakom, dakle negativna povratna veza natrag na ulaz. Dakle, ako imamo proces opisan s ovim prijenosnim funkcijama, onda je znači pretpostavka da možemo odrediti strukturu, odnosno vrstu regulatora i njegove parametre tako da postignemo nekakve zadovoljavajuće pokazatelje kvalitete ovog tu regulacijskog kruga, odnosno njegove prijelazne pojave. Je li ima neko do sad pitanje? Je li me pratite? Pratimo. Dobro, hvala, ajde, barem znam da ste budni još. Idemo onda dalje. Slobodno me prekinite u bilo kojem trenutku ako bude kakvih pitanja. Dakle, sad se postavlja pitanje, ok, ako imam sve te prijenosne funkcije, je li mogu nekako ja sad izračunati, a kako glasi prijenosna funkcija cijelog mog regulacijskog sustava? Dakle, ako poznam promjenu ove reference, znači ako recimo u nekom trenutku hoću promijeniti iznos reference skokovito, da li ja mogu predvidjeti kako će se promijeniti moj izlaz? Odnosno, da li mogu izračunati prijenosnu funkciju kompletnog regulacijskog sustava ukoliko imam njegove pojedinačne prijenosne funkcije? Naravno da se to može, pa ćemo sad u ovom dijelu predavanja malo objasniti kako se radi algebra blokova. Znači, ako imam u ovim pravokutnicima upisane prijenosne funkcije, što je ulaz, što je izlaz, dakle ovo su sve znači stvari koje smo i prošli put objasnili, međutim dobro je to još jedan put ponoviti. Pogledajte y, čemu je on jednak ukoliko se pogledaju ova dva bloka i ovi signali koji su tu naznačeni. Signal razlike imamo ovdje, on se množi sa prijenosnom funkcijom gr da bi na izlazu dao ur. Znači gr od s je izlaz ur od s kroz e od s. A s druge strane gpd od s je y od s kroz ur. Dakle, prijenosna funkcija vam je uvijek izlaz bloka kroz ulaz bloka. Uz onu napomenu da su početni uvjeti jednaki nuli, da bi prijenosna funkcija bila dobro definirana. Šta to znači? Ako napravite onda lanac, odnosno serijski spojite dva takva bloka prijenosnih funkcija, dobijete da je y jednak kao izlaz ta dva bloka, umnožak prijenosnih funkcija gr puta gpd puta ulaz u taj prvi blok koji je e od s. Znači, kad imate ovako serijski povezana dva bloka, jednostavno ukupna prijenosna funkcija jednaka je umnošku te
dvije pojedinačne prijenosne funkcije. Može ih i više biti spojene u seriju i sve ćete ih izmnožiti. Dakle, čemu je jednak onda ovaj E od S? Tu imamo sumator, jednostavno to je zbrajanje, gledate što je s plusom, što je s minusom. Dakle, E od S je ovaj UR od S minus YPV od S. To je ova jednadžba. Čemu je jednak YPV od S, može neko reći? On je izlaz ovog bloka. Dakle, imamo prijenosnu funkciju GPV puta ulaz je Y, ili ako hoćete, GPV je jednako YPV kroz Y od S. Znači, to je ova formula. Dalje, znači, ako to sve skupa iskombiniramo, znači, ako umjesto ovog E od S-a u prvu jednadžbu uvrstimo ovu razliku, i ako umjesto YPV upišem GPV Y od S, dobijem malo jedan složeniji izraz, ali to je ovo GR GPD puta UR od S, što je ovaj dio, i minus to isto GR GPD puta, bilo bi YPV, a njega smo zamijenili sa GPV puta Y. Što je poanta ovog tu? Da izrazimo samo UR od S, koji je ulaz našeg regulacijskog sustava, i da nam ostane samo Y, koji je izlaz regulacijskog sustava. Ovaj tu Y imamo i ovdje, pa se onda ovo tu može prebaciti lijevo i tu dobijete kad se izluči Y, od ovog ostane 1, a od ovog ostane umnožak GR, GPD i GPV. I to je zapravo, to će ići onda u nazivnik takozvane prijenosne funkcije. Dakle, sa desne strane će ostati GR, GPD, UR. Taj UR s desne strane prelazi dole u nazivnik, a ovaj Y koji je izlučen s lijeve strane ostaje u brojniku prijenosne funkcije. Ta prijenosna funkcija se označi sa GZ od S kao zatvoreni regulacijski krug. I u brojniku je ostalo ovo tu, GR, GPD. To je de facto prijenosna funkcija direktne grane, znači GD od S, umnožak GR i GPD. Znači, ove oznake na početku djeluju malo zbunjujuće, ali ko dovoljno ostane u tome se lako navikne. Znači, sami D je cijela direktna grana, PD je proces u direktnoj grani, a znači iz toga slijedi da je GD jednak umnošku GPD i GR. A u nazivniku imate 1 plus i tu je sad prijenosna funkcija cijelog otvorenog kruga. Znači, kad bi ovdje prekinuli povratnu vezu, imali bi u seriji uvezane 3 prijenosne funkcije. GR od S, GPD od S i GPV od S. I taj komad se naziva prijenosna funkcija otvorenog kruga s regulatorom. Dakle, regulator je GR i ovaj ostatak je onda, znači GR, GPD i GPV, sve skupa je otvoreni krug. Zato je razlika ovdje označeno Z, ovdje O. Ako je samo GO od S, što bi to bilo? Možete odgonetnuti. GO od S. Bez R. Ali bi ovo GPD i GPV. To je s druge strane, možete isto tako označiti i sa GP od S kao prijenosna funkcija samog procesa. Znači, puno je varijanti, nije sad bitno da poštujete točno te oznake, ali ovo tu je znači jedna blokovska schema našeg tipičnog regulacijskog sustava i mi ćemo do kraja predmeta upravo zasnivati sve naše zadatke na ovakvoj regulacijskoj schemi. Ono što tu eventualno nedostaje, a to ćemo poslije ubaciti u priču, je djelovanje poremećajne veličine, jer ako se sjetite zašto se uopće dizajnira regulator, odnosno regulacijski sustav, jedan od glavnih razloga je da na izlazu postignete ono što ste na ulazu zadali kao željenu vrijednost, bez obzira na djelovanje eventualnih poremećajnih veličina. Tako da negdje ovdje u sred procesa se može ubaciti dodatni ulaz koji vam izbaci iz radne točke vaš sustav i zadatak regulacijskog kruga je da vrati natrag taj sustav u radnu točku.
Evo, znači vi ovu tu prijenosnu funkciju koju smo ovdje napisali, u nekom trenutku ćete to i zapamtiti, ali ako vas se bude tražilo da izračunate prijenosnu funkciju nekog zatvorenog regulacijskog kruga, onda možete jednostavno zapamtiti, nije uobičajeno ovo svaki put izvoditi, nego jednostavno možete reći da je prijenosna funkcija zatvorenog kruga izlaz kroz ulaz jednaka umnošku prijenosnih funkcija u direktnoj grani kroz 1 plus, ako se radi o negativnoj povratnoj vezi, umnožak svih prijenosnih funkcija u otvorenom krugu, dakle GR, GPD i GPV. Može biti varijanta da je povratna veza pozitivna, međutim to se koristi kad projektirate oscilatore, a ne regulacijske krugove. U tom slučaju, matematički gledano, kad je tu plus, ovdje u prijenosnoj funkciji dolje bi bilo minus. Ali mi gledamo negativnu povratnu vezu na ovom predmetu, pa će u prijenosnoj funkciji dolje biti 1 plus. Nekad imamo potrebu za premještanjem određenih blokova, ako je schema malo komplicirana, da nam olakša malo izračun gotove prijenosne funkcije. Kratko ću to s vama proći. Dakle, recimo, ako bi zadatak bio premjestiti ovaj blok G1 iza sumacijskog ili zbirnog mjesta, šta bi trebalo napraviti? Ova algebra u principu funkcionira na način da se izlaz ne promijeni. Znači, ovaj tu Y2 a bi trebao jednostavno biti jednak, pokušat ću ovdje crtat, evo, ovaj Y2 bi trebao biti jednak, znači imate G2 ovdje puta ulaz, ja? A na ulazu imamo sumator, znači imamo G1 puta UR s ove strane i minus, ovdje dole imam direktno YPV. Tako. I sad, ako ovo tu izmnožimo, to je G2, G1, UR i minus G2, YPV. I sad, ako bi ja ovo prebacio tu, iza zbirnog mjesta, onda bi nešto morao napraviti i na povratnoj vezi. Tako. Jer u tom slučaju bi mi G1 množio i povratnu vezu. Ovdje vidim u izvornom izrazu da nemam tu G1. Tako. Prema tome, ako bi išao to napraviti, onda bi u ovu granu povratne veze trebao ubaciti blok 1 kroz G1 da poništi to dodavanje bloka G1 u direktnu granu. Znači, iz ovog dolje sad bi bilo Y2 je jednako G2, G1, to je ovo tu, puta, znači sumator je sada direktno UR, minus i ovdje dole je 1 kroz G1 YPV. Ovako. I sad ako to izmnožite, znači G1, G2 ili G2, G1, UR je ok. I minus ovaj G1 i G1 će se pokratiti pa ćete dobiti G2 YPV što je u redu. Dakle, poanta ovih tu transformacija je da izraz za neku izlaznu veličinu zapravo ostane nepromijenjen. Uglavnom, nakon, ako vam ovo treba, ja recimo od vas ne tražim na ispitu kasnije da, ili odnosno posebno ne ispitujem ove transformacije blokova, nego postavim to kroz neka kratka pitanja na LMS-u čisto da se vidi jel to razumijete. Neki profesori vole baš vam zadavati nekakve veće scheme, pa ih onda reducirati na nekakav jednostavniji oblik. Međutim, u praksi nema baš potrebe puno za tim, tako da osobno ne inzistiram na takvim vrstama zadataka. Međutim, osnovne stvari i ovu osnovnu algebru treba razumjeti. Ako treba blok premjestiti ispred zbirnog mjesta, tu ćemo samo onda kratko proći, dakle što bi se dogodilo da premjestimo G2 na ovo mjesto? U ovom slučaju G2 množi YPV kad bi sve išli izračunati za Y2. Ako prebacimo to ovdje, onda u principu nema više množenja YPV sa G2, pa onda treba dodati taj blok i u povratnu vezu na ovaj način. Dakle, G2 je premješten ovdje, ali iz istog razloga, znači da sve ostane isto, mora biti prebačen istodobno i u ovu granu dolje. E, to je znači drugi primjer transformacije, odnosno premještanja bloka
Onda imamo premještanje bloka iza ogranka, to je ovaj čvor ovdje, primjerice G3 ako prebacimo desno. Što treba napraviti s ovim dijelom G4 do YPV? Znači na YPV vam je bio G4, G3, G2. Ako sad G3 ode desno, taj G3 bi nestao, je li tako? Znači jednostavno ako smo ga prebacili desno, treba ga vratiti prema YPV u ovu granu da bi sve ostalo isto. To je ovaj tu dio. I na taj način onda imate novi Y na ovoj strani, tu je ostao Y2 i da bi dobili YPV, znači G3 je trebalo također dodati. Uglavnom, znači samo promotrite čemu su jednaki izlazi, u ovom slučaju imamo dva izlaza, YPV, tamo je bio jedan. Promotrite to i donesite onda odluku kakva transformacija mora biti u potpunosti. Isto tako premještanje bloka ispred ogranka, znači ovaj G4 ako bi išli prebaciti tu. Ako se to napravi, prema izlazu bi postao višak G4, je li tako? Što znači da u nastavku prema Y bi to trebalo poništiti. Tako da se doda blok 1 kroz G4 da se ukupan rezultat poništi. Ovdje recimo imate čudnu situaciju da imate Y ovdje, pa onda imate Y još jedan put na ovom mjestu. Ovakve vrste transformacija se inače nisu poželjne raditi u nekakvim gotovim schemama, nego isključivo u svrhu pojednostavljivanja nekakvih složenijih blokovskih schema. Sve drugo, znači, nije dobro raditi ako ćete imati višak blokova iz razloga što jedno od glavnih pravila u modeliranju je da imate onoliko integratora u schemi, a broj integratora je zapravo vezan za red diferencijalne jednadžbe ili red prijenosne funkcije, znači trebate imati toliki red koliko ima zapravo stvarnih spremnika energije u vašem sustavu. Ako to nije poštivano prilikom projektiranja, onda kad simulirate takav model, može doći do numeričkih problema prilikom simulacije, odnosno možete dobiti potpuno neočekivane i krive rezultate. Znači to ako nekog bude zanimalo, kroz same vježbe vam mogu pokazati primjere što se dogodi ako recimo sustav prvog reda opišete sa dva integratora. Dakle, koga bude zanimalo, evo javite se pa ću vam to dodatno pojasniti. Uglavnom samo zapamtite da bi broj integratora, odnosno red ovih S-ova u prijenosnim funkcijama, kad sve skupa izmnožite, trebao biti jednak broju spremnika energije koji imate u sustavu. I sad idemo na primjer za električni sustav. Najprije ćemo ponoviti Ohmov zakon. Znači, U je jednako R puta I ili I je U kroz R. To ste na elektrotehnici radili. Radili ste istosmjerne strujne krugove, ali tako i izmjenične strujne krugove. Prijelazne pojave ste trebali također dotaknuti, ali uglavnom ste se zadržavali na nekakvim ili kod istosmjernih krugova statičkim veličinama, pa je ovo bilo I je U kroz R bez ovisnosti o vremenu, ili ste radili fazorski račun pa ste tamo imali fazore kao neke konstantne veličine, a ja ovdje općenito dajem sada vezu između struje i napona na RLC elementima. Znači, kod otpornika je to jednostavno, znači uvijek vrijedi Ohmov zakon da je omjer napona i struje jednak iznosu otpornika. To je dakle najjednostavniji slučaj. To su razne varijante Ohmovog zakona koje ste do sad mogli usvojiti. A onda imamo kondenzator. Znači, na kondenzatoru ste vi rekli da struja prethodi naponu ako ste radili izmjenični strujni krug. Rekli ste u istosmjernom strujnom krugu da je kondenzator prekid strujnog kruga. A ja ovdje kažem da je sasvim općenito struja koja protječe kroz kondenzator jednaka C puta derivacija napona na kondenzatoru. C du C po dt. To zapravo vam pokriva sve ove slučajeve. Ako je kondenzator nabijen na neki napon,
i taj napon je konstantan, derivacija te konstante je nula, pa to znači da struja više ne teče kroz kondenzator. To vam je onaj slučaj u istosmjernom krugu kad se kaže da je kondenzator prekid strujnog kruga, jer struja ne teče, struja je nula. Tako. Zašto ne teče? Jer se kondenzator nabio na neki napon i naboj više ne, se ne mijenja, ne protječe kroz kondenzator, odnosno struja je jednaka nula. Obrnuta situacija, znači možete li recimo dovesti skokovito, dakle da li se napon na kondenzatoru može skokovito promijeniti recimo. Kad razmislite malo da li možete na kondenzator recimo spojiti nekakvu bateriju i sklopku i u nekom trenutku uključiti tu sklopku pa ono u kratko vrijeme nabiti taj kondenzator na neki napon. Šta bi se dogodilo u tom slučaju? Možemo, ali šta bi se dogodilo u praksi? Pa vjerojatno bi kondenzator izgorio. Pa da, recimo, blago rečeno. Ovisi sad o kapacitetu, ovisi o naponu, uglavnom nije preporučljivo to raditi. Zašto se to dogodi? Pogledajte ovu formulu. Kondenzator inače u praksi nije idealan, ima i nekakav otpor, serijski, pa onda kad bi vi skokovito narinuli neki napon, znači recimo tu ću opet probat skicirat, ovo je iznos napona u trenutku 0, recimo skoči na vrijednost 1 volt, ako je tu napon, to dovedete na kondenzator, struja je po ovoj formuli čemu jednaka? Derivacija ovog napona, je li tako? Kolika je derivacija ovog napona? To smo prošli put imali. Imamo derivaciju skoka, tako, to je nagib tangente u toj točki skoka, a nagib je beskonačan. Tako. Beskonačno strm je taj pravac koji bi povukli ovdje tangentu. Znači, to je ona Dirakova funkcija koja ima beskonačan iznos u početnom trenutku. U praksi nije beskonačan, ali zbog relativno malog otpora kondenzatora, serijskog otpora kondenzatora, ta struja bi bila jako, jako visoka i kondenzator tipično to ne može preuzeti na sebe i događaju se onda proboj kondenzatora neki put i baš eksplodira, a sve ovisi o naponu i drugim znači, primjerenim svojstvima. Dakle, to se ne radi. Znači, ne smijete dovesti na kondenzator naglo napon, odnosno s obzirom da je kondenzator spremnik naboja, vi ne možete u beskonačno kratkom vremenu nagurat naglo naboj u kondenzator. To se mora dogoditi postupno. Znači, zato kažemo da je kondenzator spremnik naboja i napon na kondenzatoru se ne može skokovito promijeniti. Dakle, kondenzator će u električnim sustavima biti spremnik energije, spremnik dakle, naboja i naboj je nešto što je dakle, iz fizike očuvano i iz očuvanja naboja zapravo su proizašli i nekakvi zakoni koje ćemo na idućem slajdu objasniti. Druga jednadžba je ova tu da je napon na kondenzator jednak 1 kroz C puta integral ove struje. To je znači samo obratna formula. I ja ću često reći da je ovo Ohmov zakon za kondenzator. Znači on uključuje nekakav diferencijalni račun. Vrlo slično vam je za zavojnicu, samo je tamo napon na zavojnici jednak LDI po DT. Dakle, tamo ste spominjali Lenzovo pravilo za zavojnicu koje je iskazivalo zapravo svojstvo da se na zavojnici uvijek inducira takav napon koji će se zapravo protiviti promjeni struje kroz zavojnicu. Šta to pak znači? Ako idem nekakvu struju kroz zavojnicu pokušat promijeniti, zavojnica će jednostavno na sebi inducirati takav napon da se opire promjeni te struje. Dakle, ona će na neki način biti spremnik struje, pod navodnike, ali zapravo je spremnik magnetske energije jer je zavojnica, znači, pogledate malo od čega je sastavljena, ona je de facto spremnik te
magnetske energije i ona direktno ovisi, količina energije ovisi o kvadratu struje, ako idemo gledati one osnovne formule. Kod kondenzatora je proporcionalna energija sa kvadratom napona koji je na kondenzatoru po spremi. Tako da drugi imate isto izraz za ovaj za struju, 1 kroz L integral u od t dt. Znači, zavojnica će biti spremnik na neki način struje u strujnom krugu i dakle, gledat ćemo kondenzatore i zavojnice u strujnim krugovima kao općenito spremnike energije. I sa svim time imate da je struja u strujnom krugu jednaka promjeni naboja u jedinici vremena, dakle dq, q je naboj, q od t po dt. Onda imamo, znači, s obzirom da je zakon o očuvanju količine naboja, dakle koji sam malo prije spomenuo, uvijek u igri, znači to je zakon koji je jedan od temeljnih zakona. Na njemu je zapravo zasnovan Kirchhoffov zakon za struje koji ste vi formulirali na način da je zbroj svih struja koje ulaze u neki čvor jednak zbroju svih struja koje izlaze iz tog čvora. To je zato što naboj ne može nigdje pobjeći, jel? On jednostavno nalazi se u strujnom krugu i samo će biti preusmjeren u neke dijelove strujnog kruga ili će se negdje akumulirati u kondenzatorima. Isto tako imamo Kirchhoffov zakon za napone, koji je zasnovan na zakonu o očuvanju energije. Dakle, to je ono što smo sa početka spominjali. Dakle, ako malo pogledate taj dio, znači imate napon, odnosno razlika potencijala, ona je jednaka razlici električne potencijalne energije između dvije točke po jedinici naboja. Dakle, to je baš definicija napona iz elektrostatike koju ste također prošli kratko na elektrotehnici, a drugo, na drugi način možete reći da napon između dvije točke jednaki je radu koji treba obaviti da se jedinični naboj pomakne iz jedne točke u drugu suprotno djelovanju električnog polja. I dalje, ukupna količina energije dobivena po jedinici naboja mora biti jednaka količini energije izgubljene po jedinici naboja, jer su i energija i naboj očuvani. Dakle, kad iskombinirate zakone o očuvanju energije i naboja i ove dvije stvari vezane za pomicanje naboja u električnom polju, zapravo se dođe do Kirchhoffovog zakona za napone koji ste vi naučili pojednostavljeno, da je zbroj elektromotornih sila ili napona svih naponskih izvora u zatvorenoj petlji jednak zbroju padova napona na pasivnim elementima u zatvorenoj petlji. I to je u principu dovoljno, znači uz Ohmove zakone za RL i C i Kirchhoffove zakone, to nam je dovoljno da modeliramo bilo koji električni krug ili sustav. Pa ćemo za primjer uzeti matematički model serijskog RLC kruga. Dakle, imamo neki naponski izvor kao ulaznu veličinu ovog tu kruga. Kroz krug će se uspostaviti struja u ovoj jednoj konturi koju imamo. Imamo RL i C kao elemente. Što će predstavljati matematički model? Mi ćemo pokušati doći do informacije kako se napon na kondenzatoru mijenja kad se mijenja ulazni napon u od t. Isto tako, znači struja i od t. I to će nas također zanimati. Međutim, primarno nas zanima kako će se napon na kondenzatoru ponašati prilikom promjene ulaznog napona. Ovo tu može biti recimo obična baterija i sklopka koja se u nekom trenutku uključuje i to ćemo na taj način modelirati. Znači, baterija i sklopka kad se uključi, to vam je zapravo simulacija skokovite funkcije. To bi ovako izgledalo ako malo proširimo schemu. Evo, sklopku ćemo zatvoriti u trenutku recimo t jednako 0. Ovo će tu biti nekakva elektromotorna sila konstantnog iznosa. I ovo tu bi bio recimo izvor u od t koji je tu dolje prikazan. Kako bi izgledao taj signal? U od t je jednako, odnosno, mislio sam to nacrtati ovako. Znači, ako se u trenutku nula sklopka zatvara, onda će
prije trenutka 0 biti 0 jer je otvorena sklopka, dakle tu nema ništa, a u nekom trenutku će skočiti onda, odnosno točno u trenutku 0 će skočiti na konstantan iznos e. I ovo tu se opisuje, onda u od t je jednako e puta s od t. S od t je onaj jedinični skok, a ovaj tu e je iznos skoka, dakle, koji smo dobili. Znači, ovdje sad smo prvi put povezali sa nekakvim praktičnim primjerom i ovu skokovitu funkciju s od t. I to vam je uobičajeno kasnije u ovim zadacima vezanim za drugi, treći ishod, kad vas se bude pitalo na LMS-u, pa da znate to primijeniti. Ajmo vidjeti kako bi došli do matematičkog modela ovog tu sustava. Znači, ulazna veličina je ovaj napon u od t sasvim općenito, a izlazna veličina je u c od t. Koju jednadžbe možemo ovdje postaviti? Jel bi moglo ići recimo Kirchhoffov zakon za napone koji kaže da je zbroj svih aktivnih izvora, odnosno elektromotornih sila, to bi bilo ovo u od t, jednak zbroju padova napona na ovim pasivnim komponentama. Dakle, u od t bi bilo jednako. Da, može. Koliki je pad napona na otporniku? Pa u r puta i t. Tako je, r puta i od t. Na L-u imamo L puta IT, DI po DT, znači to je Ohmov zakon za zavojnicu, i napon na kondenzatoru samo prepišemo kao UC od T. To ćemo poslije povezati sa strujom, a struja kroz kondenzator je jednaka C puta DUC po DT. Dakle, ovo su oni Ohmovi zakoni koje vi na početku niste navikli na ovakav iskaz, pa onda vam treba malo vremena dok to sjedne. Međutim, pročitajte, probajte to memorirati. Znači, UL je DL DI po DT, a IC je C DUC po DT. Dakle, nije zbilja teško zapamtiti, ako slučajno zaboravite, uvijek se sjetite da se struja ne može naglo promijeniti na zavojnici, a na kondenzatoru se naglo ne može promijeniti napon, pa onda uz tu činjenicu samo dodajte da onda derivacija ide uz te, ajmo reći, veličine koje se ne mogu naglo promijeniti. Ok, znači ovo poprima sad nekakve oblike diferencijalne jednadžbe koje smo imali recimo na onom primjeru našeg ventila. Međutim, za diferencijalnu jednadžbu, ako nas zanima u c od t, trebali bi eliminirati ovu struju koja nam tu smeta. Ili ako neko hoće dobiti i od t, trebalo bi eliminirati ovaj uc. Ajmo se mi zadržati na tome da uc želimo vidjeti u diferencijalnoj jednadžbi. Dakle, struja i od t piše ovdje. Jednostavno ju uvrstimo na sva ova mjesta. Imamo dva mjesta, prva dva u jednadžbi. Najprije L d, d po dt od i. Šta bi to bilo? L puta derivacija od ovog tu. Što je isto derivacija. Što će to biti? Ovaj c će se prepisati pa će biti LC puta derivacija od derivacije bi bila druga derivacija. Tako? Znači LC druga derivacija UC, dakle d2 UC od t po dt na kvadrat. Onda dalje, ovdje bi bilo R puta, umjesto i pišemo ovo sve, C, D, U, C po D, T, to je ovaj dio, plus U, C od T prepisujemo, jednako U od T. Znači, ovo ovdje je sad diferencijalna jednadžba našeg RLC kruga. Ovo tu bi mogli recimo ubaciti izravno u Simulink i simulirati ovakav sustav. Znači, kako bi ovo odsimulirali? To vam je zadatak koji će biti u drugoj laboratorijskoj vježbi, pa ćemo to sve na vježbama polako implementirati. Imate zadatak da onaj E bude 10, znači 10 S od T, 10 V je u trenutku 0 spojeno na RLC krug, a kaže treba odrediti simulacijsku schemu tako da se mogu registrirati napon na kondenzatoru i struja kroz kondenzator ili struja strujnog kruga. Tu su zadani nekakvi parametri i onaj princip prvi koji je uvijek
radimo kad idemo diferencijalnu jednadžbu implementirati je da izrazimo najvišu derivaciju koja postoji u diferencijalnoj jednadžbi. To je ova D2 u C od T po DT na kvadrat. Znači podijelite sa 1 kroz LC, tu imate U od T minus, to je ovaj, i minus, ovo sve drugo prebacimo na desnu stranu, znači bit će minus RC DUC po DT i minus UC od T. Jel znamo ovo implementirati u sami Simulink ili bilo koji drugi paket? Znači tu vam piše ovaj video, to ako pogledate na YouTube, naći ćete na mom kanalu još na predmetu modeliranje i simuliranje sustava, tako se zove. Znači imate materijale kako se to može napraviti. Ja ću vam tu sad pokušati samo ukratko skicirati, a na samim vježbama ćemo detalje. Znači koja je ideja da ovu drugu derivaciju, ja ću je ovako naznačiti, signala integriramo onoliko puta koliko treba dok dođemo do UC. Dakle, jedan put integriramo, dobijemo prvu derivaciju i još jedan put da dobijemo UC. I šta sad? To je jednako, znači nekom umnošku 1 kroz LC puta ova neka razlika. Sad kažete, znači da je UC jednako, tu stavimo log gain, koji ćemo upisati ovo što piše gore, 1 kroz LC. Tu pazite kad unosite u MATLAB, odnosno Simulink blok, da ne radite ovo tu. Znači neki su na prvoj vježbi ovo napravili, 1 kroz L puta C kad unosite u sam blok. Ja? Je li ovo dobro? To vam je zapravo ekvivalentno 1 kroz L puta C, ovako matematički zapisano. Dakle, taj C ste na ovaj način iz nazivnika prebacili u brojnik. Dakle, rješenje je ili da napravite 1 kroz L kroz C, ili ono što vam je lakše da ovdje zagrade stavite. Ovako, i onda imate ispravan zapis. Znači, 1 kroz L C, ovdje još razliku trebate staviti od 3 elementa. Znači prvi je ulaz u od T, tu ćete staviti step blok tipično, to je ovo tu. Onda imamo RC puta derivacija UC, derivacija je ovdje, znači to ćete pomnožiti sa R puta C i dovesti s minus preznakom ovdje. I imate još konačno minus UC od T. I to se onda ubaci u Simulink uz te blok i ovdje neki osciloskop, možete odsimulirati ovaj tu sustav. Je li to jasno svima? Je, jasno. Ok, onda idemo još vidjeti što će se na toj vježbi raditi. Dakle, ono što nam je bitno, što ćemo danas prijeći, je da ćemo za ove neke parametre koji su zadani izračunati prijenosnu funkciju. Dakle, G od S koja je jednaka UC od S kroz U od S. Dakle, prijenosna funkcija je omjer izlaza sustava koji smo mi odredili da je UC, napon na kondenzatoru, i ulaza sustava koji je ulazni napon. I skicirati odziv na promjenu ulaznog napona 1.8. Na temelju skice odrediti potrebno vrijeme simulacije. Ovo ne možemo sve trenutno još riješiti jer nismo obradili svo potrebno gradivo, međutim idemo prijenosnu funkciju barem izračuna. Dakle, kreće se od napisane diferencijalne jednadžbe, ona je ispala kao rezultat našeg postupka modeliranja, odnosno primjene Ohmovog i Kirchhoffovih zakona. Dakle, tu je gotova diferencijalna jednadžba. I da bi došli do prijenosne funkcije primjenjuje se Laplaceova transformacija. To je ono što ste radili na auditornim vježbama i na predavanjima prvim smo imali kratko što je to Laplaceova transformacija. Se neko sjeća, dakle, koristeći one tablice transformacije, kako se druga derivacija u vremenskom području prebacuje u Laplaceovo područje.
ili općenito n-ta derivacija je u Laplacovom području bilo množenje sa s na n-tu. Dakle, ova LC kao konstanta se prepisuje, druga derivacija u vremenskom području je množenje sa s na kvadrat. I imate uc od s. Znači, ako je ovdje bio uc od t, u Laplacovom području se piše uc od s. Isto tako primijetite, u vremenskom području oznake veličina su obično malim slovima, a u Laplacovom području velikim slovima. Dakle, ono što se mijenja, što je vremenski ovisno, u vremenskom području pišemo malim slovima. To vam je neko uobičajeno pravilo ili konvencija, a kad idemo u Laplacovo područje, onda te pišemo veličine velikim slovima. Dalje, što bi ovdje bilo? Plus rc puta derivacija je, ako je tu bilo množenje s s kvadrat, druga derivacija, ovdje će biti množenje sa s, dakle s na prvu. Pa imamo plus rc uc od s i ovdje još plus uc od s je jednako u od s. Znači, kad imate neke funkcije općenite u vremenskom području, njih jednostavno prebacujete u Laplacovo područje kao ekvivalent u Laplacovom području, samo pišete velika slova i od s. I sad pogledajte što smo dobili na lijevoj strani. Možemo izlučiti ovaj uc od s kao zajednički faktor i ostaće lcs na kvadrat plus rcs plus 1. I ako taj uc, znači ako ovaj dio uz uc od s prebacimo dolje s druge strane u nazivnik, a u od s koji je s desne strane, on ima jedinicu u sebe, jel? Postavimo to u dvoje u odnos, dobijemo zapravo prijenosnu funkciju našeg RLC kruga i kaže da ona je jednaka 1 kroz 1 plus RCS plus LCS na kvadrat. Dakle, u ovom trenutku sad ne znamo detalje, znači kad budemo radili vremenske odzive standardnih elemenata automatizacije, onda ćete zapravo naučiti skicirati kako bi izgledao odziv ovog tu našeg sustava temeljem prijenosne funkcije. Dakle, tu bi sad uvrstili R, L i C, njegove iznose koje jesu, i onda bi mogli dobiti koliki je, kakva je točno prijenosna funkcija i skicu odziva. Za sad ono što možemo je procijeniti stacionarno stanje. Kako se to radi? Prošli put, odnosno još je to bilo prvi tjedan, sam spominjao takozvani teorem o konačnoj vrijednosti. Znači, stacionarno stanje je kad više nemamo nikakve promjene veličina, a to je matematički kad vrijeme ide u beskonačno. I onda postavite limes kad t ide u beskonačno, uc od t, i po tom teoremu to je isto što i limes kad s ide u nulu, od s puta uc od s. I sad dalje, znači ovaj uc od s preko prijenosne funkcije izrazimo, to je g od s puta u od s, g od s imamo, a u od s također je poznato jer je to zadano. Znači za 10 s od t što je zadano, Laplaceova transformacija toga je 10 kroz s. Znači kad imate skokovite funkcije, sam s od t je 1 kroz s, pa onda ovaj iznos skoka samo dodate u brojnik gore. Dakle, tu će ići 10 kroz s. Ovdje, znači bez obzira koji su iznosi R, L i C, kad S teži u nulu, onda ovi dijelovi također idu u nulu i u principu ono što dobijete ostane samo 10 kroz 1, odnosno ukupno 10, i mi kažemo da je UC nula, to je ova nula vam je radna točka, to smo imali i kroz vježbe, odnosno vi većina još niste imali, ali budete. Dakle, indeks nula se dodaje kad se želi odrediti nekakvu radnu točku ili stacionarno stanje, i mi smo sad dobili da je za slučaj da primijenimo 10 volti na ulazu, da će u stacionarnom stanju kondenzator biti zapravo nabijen na tih istih 10 volti, što i je logično, ali odnosno to smo mogli unaprijed bez proračuna znati. Međutim, prijenosna funkcija nam dodatno omogućava i određivanje dinamičke karakteristike, odnosno prijelazne pojave, dakle kako ćemo od 0 volti doći do tih 10. Da li ćemo doći aperiodski, to bi značilo da nemamo nadvišenje, to ću recimo skicirati. Primjer za to bi bio, koje je ovo uc od t, ovo t,
i tu je tih recimo 10 volti. Dakle, jedan primjer bi bio ovakav, znači da do tih 10 volti dođemo po nekakvoj eksponencijali. A drugi primjer bi bio, recimo, da dođemo ovako. Da prebacimo tih 10 pa se vratimo i slično. O tome će nam više reći onda dinamička karakteristika, odnosno prijenosna funkcija. Za sad samo znamo da ćemo sigurno u stacionarnom stanju doći do vrijednosti 10 volti. Ovo tu znači će biti put kako da se dođe do, ajmo reći, te standardne prijenosne funkcije. Ovo sad zanemarite, to ćemo raditi kad budemo radili odzive tih standardnih elemenata, pa za sad ćemo ovaj dio preskočiti. Uglavnom, znači, ovo je nekakva opća prijenosna funkcija sustava drugog reda i tu imamo nekakve parametre zeta i t, koje jednostavnom usporedbom sa našom prijenosnom funkcijom možemo izračunati. I u ovom tu primjeru, kad je parametar zeta, koji se inače zove relativni koeficijent prigušenja, kad je on između 0 i 1, onda je rezultat zapravo da će se dobiti neke oscilacije i takozvano nadvišenje sustava, koje u ovom primjeru iznosi 8%, i vrijeme maksimuma odziva će biti 4 milisekunde. Dakle, to ćemo još na vježbama i na predavanju za cirka 2 tjedna još tek početi raditi. Tako da za sad se neću na tome puno zadržavati. Što se tiče literature za ovo danas, ista ova knjiga Osnove automatike, cijelo poglavlje 3, osim onog opisa u prostoru stanja, još ćemo to raditi, nismo gotovi kompletno sa poglavljem. I još dodatno, ko želi, imate... možete na moj TVZ na stranicama studija mehatronike, imate predmet modeliranje i simuliranje sustava, pa možete skinuti skriptu pod ovim nazivom, ali zove se e-knjiga ili tako nešto. Uglavnom imate to poglavlje, imate kompletnu skriptu, ali unutar nje je ovo poglavlje modeliranje, tako da modeliranje RLC kruga, pa možete cijelu ovu vježbu skinuti. Tamo su vam također linkovi prema YouTube. Evo, za sad toliko od mene, ali imate vi možda nekih pitanja još? Zdraj. Eto, vidim da nema ništa više. Ako nema pitanja, evo, svima se zahvaljujem na pozornosti, pa vidimo se onda idući tjedan. Hvala, doviđenja. Hvala.